Poštovani dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija. Čuli ste najavnicu koja kaže da je došlo vrijeme za početak još jednog našeg zajedništva u emisiji Agape. Radujem se ovom susretu, našem zajedništvu, ljepoti druženja i razgovora, kao što se osobito ovog puta radujem i gostu u našem studiju, a to je fra Mate Dragićević, naš hercegovački Franjevac, trenutno na službi tajnika hercegovačke Franjevačke provincije. Fra Mate, hvaljen Isus i Marija i vama. Uvijek Isus hvaljen. Fra Mate, radost ste ovdje na ovom radiju i evo već dugi niz godina pripremate lijepe uratke o svecima i njihovim slikama života. Kako je biti na radiju? Pa kad je u pitanju radio postaja Mir i Međugorje, onda ima jedno duboko poštovanje prema ovom radiju, zato što prenosi one kvalitetne vrednote koje su potrebne današnjemu čovjeku da može nekako izaći u borbi za život, za egzistenciju, da ima orijentaciju preko tih vrednota koje mu se nude preko ovog radija, i zato smatram da ovaj radio jedna velika blagodat, jedan veliki dar Božji za slušatelje. Iako slučajno tom emisijom Stopama svetaca ja nešto mogu doprinijeti da ljudski život bude kvalitetniji, da se ljudi ohrabre, da na primjerima svetaca uče kako stvarati svoje vlastito umijeće življenja prema kršćanskim vrednotama, onda me to raduje i Bogu sam zahvalan za to. Ali zahvalan sam i slušateljima koji su tako strpljivi i slušaju i naše slabosti, naše nedostatke i tako dalje. Evo, da je neka emisija o zagonetnom pitanju, fra Mate bi već dao odgovor. Evo, rekli ste da su strpljivi. Mi ćemo upravo, fra Mate, u ovoj emisiji obraditi temu strpljivosti. U vremenu smo jedne velike žurbe i sam sam se našao nestrpljivim kad sam vas u ponedjeljak nazvao i kazao, fra Mate, hoćete li biti gostove emisije jer ste divno govorili na temu strpljivosti na tribini u Tomislavgradu. Onda ste vi onako klijevali, ja sam bio strpljiv, kažem, recite da ili ne. Dakle, jednostavno, i ja sam u tom trenutku očitovao nestrpljivost. Kako danas, fra Mate, zbilja govoriti o toj temi strpljivosti u vremenu kada smo svi u nekoj žurbi, želimo nekako sve preko noći, želimo odmah brze, ekspresne i gotove odgovore. Zašto ste se vi na ovu temu odlučili govoriti o strpljivosti? Pa već u tom pitanju ima i dio odgovora. Naš život je toliko užurban, a čim je užurban, on se troši previše, ne živimo dati trenutak, sadašnji trenutak, mi trčemo uvijek negdje u budućnost i ne proživljavamo one trenutke koji su sada tu. I tim uskraćujemo sebi nešto u tome životu i život nam postaje siromašniji, dubok ni intenzivan, ni u osobnom svome doživljavanju svoga života, a ni u komunikaciji s drugim ljudima oko sebe. I onda namjesto da doživljavamo i svoj život i život ljudi oko nas kao dar Božji, često se dogodi da ga doživljamo kao teret, i onda ta krepost strpljivost je itekako bitna i važna. Drugo, kao svećenik, evo je sa skoro 40 godina, ostajala meni jedna zagonetka do današnjeg dana, vjerojatno će ponijeti sa sobom u grob, a to je: zašto mi jedni drugima tako često zagorčujemo život, a taj život je jedan, neponovljiv. Nemamo rezerve da bi ga mogli, ako jedan upropasti, mogli imati drugi i taj drugi možda kvalitetno živjeti. Zašto nismo spremni ni sposobni imati jednu širinu i jednu unutarnju snagu da se uzajamno prihvaćamo našim različitostima? Vjerojatno je tu problem i u toj brzini življenja, pa zaboravimo na umijeće življenja. Zaboravimo od malena učiti se jednom kvalitetnijem životu, nego se jednostavno ubacimo u rijeku kakva teče, i onda događa se da u toj trci jedni druge, namjesto da budemo od pomoći, postajemo teret. Isti razloga smatram da trebamo naglašavati vrednote koje nam pomažu u zajedničkom življenju. Čovjek, može se reći da je biće koje je stvoreno od božanske ljubavi, i bez ljubavi ne može ni živjeti, niti biti čovjek. A
ta najveća vrednota, ljubav, ona se artikulira kroz različite kreposti koje su vrlo važne i potrebne u zajedničkom življenju, počevši najprije od obitelji. Neko je bio toliko mudar i pametan pa ih je imenovao i u tim krepostima, kad bi se ljudi htjeli malo vježbati, a evo posebno sa korizma je zato prilika, vjerujem da bi naš ljudski i kršćanski život bio kvalitetniji. Pa ako dozvoljavate, ja bi te osnovne obiteljske kreposti ipak spomenuo. Evo, vrlo lijepo ih je čuti, ima ih čak 14, čini mi se. Da, stavio sam im tu 14, pa ću i nabrojiti. Da. Uljudnost, skromnost, zahvalnost, iskrenost, obzirnost, radost, nada, dobra čud, dobrohotnost, štedljivost, točnost, marljivost, ustrajnost i strpljivost. Da, naša tema formate, zbilja tko ovo uspije živjeti, to znači svetački život. Ovo su te kreposti koje su svakome ponuđene i zapravo svakome date kao potreba života, kao poziv da se tako živi. Da, ali život je proces u svakom pogledu. I ni sveci nisu imali te kreposti za svoga čitava života, ali su bili svjesni da im je to potrebno i trudili su se svaki dan koliko je moguće živjeti te vrednote. Neku su naglašavali više, neku manje, ali su shvatili da te vrednote čine život kvalitetnijim i od koristi drugima. Da. Koja bi ovdje krepost kvaliteta mogla biti onako na prvom mjestu? Je li to možda početak od skromnosti ili iskrenosti? Možda da priznamo vlastiti život, onda ćemo tek biti i uljudni, i štedljivi, i strpljivi, i ustrajni, i dobru čud imati, marljivi. Ima li neka rang lista ovdje ili je onako slučajno to ovako ste izrekli? Pa ni jedna krepost ovdje nije kemijski čista. Ona je mješavina, sve se one dodiruju i prožimaju. I koji god ti dirneš, ona je važna i sad svaki može prema svome nahođenju izabrati koja je za njega možda prva u tome redoslijedu. Koji god izabere, dobro izabrana, to vi ste spomenuli, iskrenost, zasigurno. Ako čovjek hoće sebe poznati, on mora biti iskren. Ne bježati od sebe, nego se susret sa sobom. Istina je života svoga. Je, to je. Ramate, mi ćemo govoriti o strpljivosti. To znači da su 14 emisija bi mogli imati na ove različite teme. Povremeno će možda u nekoj drugoj formi to i obraditi. Što bi onako općenito bila ta strpljivost, evo u kontekstu našega vremena u kojem mi živimo, u kojem evo i mi fratri jesmo i vi kao svećeni koji već 40 godina služite oltaru, dakle vrijeme se nekako užbano mijenja i okolnosti našega života, a strpljivost ostaje isti zahtjev. I uvijek izazov. Da. Pa kad čovjek o tome razmišlja što bi bila strpljivost, ja bi je formulirao ovako. Inače, vrednote formulirati, definirati je vrlo teško, uvijek se onda ograniči. Ne može se do kraja kroz definiciju izreći, ali može biti neka opisna definicija. Ja bih rekao, strpljivost je postojanost i trud u dobru. Bez obzira kakva je situacija, mogu biti teške okolnosti, ali baš u tim teškim okolnostima čovjek ne smije izgubiti iz vida svoje riječi, svoje geste, gledajući budućnost, posljedicu ti riječi i gesta. I ako čovjek pokušava se truditi u strpljivosti, onda on ima presumo uvijek ono dobro, radi čega se isplati biti strpljiv u datom momentu, ne eksplodirati. To isplati se zato što ću kroz taj smiraj lakše s ljudima obhoditi nego da eksplodiram odmah i neću razoriti zajedništvo. E, to je ono dobro što se onda isplati. Se isplati nekada i progutati pljuvačku, nekada i pretrpjeti neku teškoću radi jedne vrednote većeg dobra koje nam potrebno za naš život. Uz tu postojanost u dobru, strpljivost uključuje i dimenziju čekanja. Naš život, svaki od nas je jedan original. I biološki sat svakog čovjeka je različit. I ljudi su različitog temperamenta, karaktera.
povijest ljudi je različita. Ovo je utjecalo na čovjeka, ono je utjecalo na čovjeka da je ovaki, onaki. I sada očekivati od neke osobe mora točno tako, tako biti ili bit će svađe, to je vrlo opasno. Onda mogu u čovjeku razoriti ono pozitivno i dobro. Zato strpljivost, druga riječ za strpljivost za mene je čekati da se nešto u čovjeku razbije pozitivno i dobro. I ne gubiti nade da se to dobro može. Ne donositi brze zaključke i presude, nego imati vremena čekati. Imati vremena čekati. Čovjek je jedna vrijednost poslije Boga, prva vrijednost. I jer je prva vrijednost poslije Boga, zato je i važno toga čovjeka cijeniti, zapravo on je slika Božja. A čim je slika Božja, za moje poimanje, u njemu ima jedna dimenzija božanskog. I iz toga razloga, jer u čovjeku svako ima jedna dimenzija božanskog, čovjek je takozvano neprikosnoveno biće kojega se mora cijeniti i poštivati, kako nas i crkva uči i Bog, od njegova začeća pa sve do smrti. I isti razloga to čekanje, jer u njemu nešto vrijedno, je važno i potrebno. Na stotine puta smo, framate, čuli onu izreku strpljen spašen. Što to za vas onako znači? Što to znači strpljen spašen? Pa, to je jedna, čim narod ima mudre izreke, onda to je iz iskustva života. Ako, evo recimo primjer, dođe muž kući pijan. I sad, naravno, supruga ljuta, bijesna, i kad on dođe i ona žestoko reagira, možda ga i uvrijedi, što je tako se ponašao, u tom momentu ona nije do kraja svjesna da ona njemu zadala rane, a nije mu pomogla tim da ga izliječi. Da ga je ona možda zagrla, poljubila, rekla aj sjest, tamo se popriča, tamo popćemo kavu zajedno. I možda pokušala nekako kroz razgovor s njim, ako ne u tom momentu, ako je totalno pijan, možda sutra, jedan blagi razgovor, na taj način bi možda pomogla njemu da se izvuče iz te situacije spašen brak. Da. Naravno, ovo je pojednostavljeno, ali ovo je jedan primjer na koji možemo ovu izreku tako protumačiti, ne samo na tom području, na svim drugim područjima. Da. Biblija nam daje bezbroj dobrih primjera o strpljivosti. Evo, želim da u ovoj emisiji malo dotaknemo strpljivost jednoga bračnoga para, Izaka i Rebeke. Što, framate, možemo isčitati iz njihovog načina postupanja, ophođenja, bračnog konkretnog života u kontekstu strpljivosti o kojoj govorimo? Znate, tom znanju čekanja, ne nagliti, nego jednostavno imati vremena za čekati dobre odgovore, dobre događaje. Pa zanimljiva ta priča iz knjige Postanka o Izaku i Rebeki, koji su u jednom trenutku, bila je velika glad, nestašica, i bili su prisiljeni ići u susjednu zemlju Filistejcima, koji im baš nisu bili prijatelji, ali nevolja je prisila da traže tamo hranu, i otišli su tamo. I zanimljivo je, iako je nevolja, poteškoća, ovdje ne izvještava nimalo Biblija da su oni kukali na svojom sudbinom, da su možda spaljivali krivicu jedno na drugo, da je ona možda prigovarala njemu kako s tim muško, pa ne može se snaći da prehranimo svoje obite, moram ići u tuđinu i tako dalje, nego oni su to prihvatili, te okolnosti koje jesu, zajedno. Idu zajedno. I te poteškoće, i to je zanimljivo, ne umanjuju njihovo zajedništvo ljubavi muža i žene. Čak je i taj kralj Abimelek primijetio kako se one zabavljaju, kako se grle, kako se znaju poljubiti i kako se baš doživljavaju kao muž i žena. Da, a žive u nevolji. A žive u nevolji. I to ga je i zadivilo. Ali ovaj Izak je se bojao priznati da je to njegova žena pred njima, jer bila lijepa, pa je se bojao da neko ne otemuje, pa je rekao da je to njegova sestra. Ali kad je kralj primijetio da se oni baš zabavljaju kao muž i žena, onda ga je ukorio, zašto si to učinio, pa mogao je neko ubiti tebe, uzeti ženu i onda bi se ogriješio. Ali njega je zadivila ta njihova toplina bračna i u takoj nevolji. I onda je rekao, niko ne smije dirniti, nego da bude se osjećaj tu kao kod će slobodni. I
upravo te okolnosti, splet okolnosti i tako njihovo ponašanje, jedna biblijska, alegorijska, teološka škola iz drugog stoljeća, aleksandrijska, protumačila je značenje čak tih imena. Tako za Izaka kaže se da ta riječ Iza znači smiješak, a za Rebeku, njezino ime Rebeka znači strpljivost. Tim što se zabavljaju smiješak i strpljivost, osjeti se sreća njihova zajedništa u braku. I to je jedna velika lijepa poruka danas. Smiješak, tako rekući, ništa ne košta. Ali koliko taj smiješak u sebi ima sadržaja, to je nevratno. On može značiti i ovo. Želim te razumjeti. Za mene si vrlo važna osoba. Znam što se u tebi događa. Osjećam s tobom. Želim da opet nastavimo u zajedništu. Znam i tvoje patnje i brige i poteškoće. I kroz taj smiješak dajem do znanja te osobi. Važna si mi. I prihvaćate. I prihvaćam, ja. Isto tako. A naravno, ta druga strana, ta strpljivost koju pokaziva, i to je zanimljivo, možda će sada malo se nasmijati žene, da se ta baš ta krepost pripisuje Rebeke, ženskoj osobi. Ta strpljivost žene može nevjerojatno obogatiti, učiniti plemenitim i muža i čitavu svoju obitelj. Ali mora biti tu baš strpljiva, mudra i takva. Ali ta žena mora pronaći smiješak na mužu. Naravno, to je svakako, jer ta smiješak govori njoj da je ona za njega važna. Da. Bez danjega. Framate, evo znamo i za Izakove roditelje da su bili strpljivi, Abraham i Sara. Strpljivi u čekanju potomstva, strpljivi u čekanju Božije odluke. Zbilja je fascinantan taj biblijski prizor koji se ističe i kao poticaj vjernosti, odanosti, pa i strpljivosti. Pa, kad čovjek analizira upravo i to s biblijskog stajališta, onda tu možemo otkriti koliko je za te ljude Bog jedna realnost u njihovom životu. Bog nije nigdje tamo iza oblaka. Bog je tu. On je jedan koji je s njima, prati ih i potpuno se predaju Božje ruke i što Bog učini, to je najbolje za njih. Oni su imali svoju čežnu i želju, ali prepustili su da Bog onaj bude, da bude Bog onaj koji će to odlučiti kad i zašto. I naravno jer su se u dubokoj vjeri, Abraham praotac naše vjere, tako nas uči i Biblija i crkva, jer su duboko vjerovali u Boga, oni su onda imali nadu, a ta nada, ili to je jedna dimenzija, i to tako strpljivosti, je takva bila da su mogli dugo čekati i dočekali su ono, znači su čeznali. Inače, kad sam tu već spomenuo Bog, prvi koji je strpljiv je Bog. Zanimljivo je to, ima jedan mit u Indiji koji govori o njihovom poimanju Boga koji se zove Shiva. Taj Bog u jednom oduševljenju stvorio svijet. Ali svijet taj bio do sada. Pa je taj rušio, pa ponovno, pa ovako, pa nako, pa nikada, nikako da stvori neki svijet koji je onaj koji bi njega zadovoljio. Po mjeri čovjeka. Ja. I stalno je rušenje gradnja i neko prokletstvo u tome svijetu. A Bog biblijski, Bog Abrahama, Izaka, Bog je tvora svijeta i taj svijet za njega nije dosadan. To je svijet koji je njegov iz ljubavi stvoren bez potrebe. Bog nije potrebno ti svijetu. Ali ljubav ga je tjerala da stvori taj svijet i taj svijet je za njega nešto veliko i Bog stoji uz taj svijet i taj svijet povjerava i čovjeku. I taj čovjek kad je udaljio se od Boga svojim grijehom, Bog ne bježi od njega. On, Adame, gdje si? Ide za njim, traži, čeka Bog. Bog je Bog strpljivosti. Da, kasnije ćemo vidjeti kako je osobito Isus strpljiv prema grešnicima. Framate, sigurno da je čovjek u potrebi za strpljivošću i da je treba pomalo i sam graditi, ali svjesni smo i toga da je strpljivost i dar, kao što je vjera dar, tako Sveti Pavao spominje u Svetome pismu da je strpljivost dar Duha Svetoga. Što to znači? Znači li to da mi to trebamo samo dobiti, otvoriti se ili kako
Kako Pavao to poima da je to dar Duha Svetoga? To je poslanica Galacija na 5. poglavlju, možete tamo naći gdje Sveti Pavao nabraja darove, plodove Duha Svetoga, i među njima je ljubav, radost, mir, blagost, dobrota, vjernost, krotkost, uzdržljivost i strpljivost. I zanimljivo je kad on govori da je to plod Duha Svetoga. Tim što je plod Duha Svetoga, tim daje do znanja da ta vrednota, krepost i sve ostale koje je nabrojio i koje su srodne s ovima, one imaju u sebi božansku kvalitetu. I čim imaju božansku kvalitetu, to je za čovjeka nevjerojatno važno, veliko i vrijedno. I isplati se truditi oko darova Duha Svetoga koji nas potiču da u suradnju s Duhom Božjim te plodove razvijamo i stvaramo. Bog je stvorio čovjeka da bude njegov suradnik, sustvoritelj, ne da bude obična šahovska figura i da bude robot, nego je ga učinio sustvoriteljem i očekiva da čovjek u suradnji s Bogom kod sebe razvija te plodove koji su od koristi njemu, i čim je od koristi njemu, od koristi su odmah i čitavoj ljudskoj zajednici. I zato ti plodovi su vrlo bitni i važni za zajedničko življenje i jesu božanskog karaktera, treba i za nje moliti, ali ono za što molim, u tome se valja i truditi. Da, i vježbati se. Vježbati, ja. Da. Isus je okupljao svoje učenike i naravno trebalo je puno, puno strpljenja da ti učenici stasaju, one koji su sposobni i spremni sutra biti na neki način predvodnici evangelizacije, prvi navjestitelji. Kako se Isus odnosio prema apostolima? Jer zbilja nije lako bilo s njima. On ih je s ulice izabrao, ribarili su, bili u svom pozivu i na jedan put ih Isus želi vidjeti u svojoj službi. Trebao je biti strpljiv s njima. Vrlo. I kada čitamo evanđelja, to su bili različiti tipovi i karakteri. Za mene to vrlo znakovito i ohrabrujuće i utješno. Ima psihoanalitičara koji kažu da kombinacija 4 temperamenta stvara negdje tipove ljudi, 12 različitih tipova ljudi. Isus je izabrao 12 apostola, svaki drugačiji. I to je jedan znak. U ti 12 uključen se ja. Svaki od nas. I to znači da je za Isusa svaki čovjek važan. I bez obzira na te slabosti, za Isusa su ti ljudi bitni i važni i uzma i sebe za suradnike. I on, jer i on sam cijeni, inače ne bi postao čovjek da ne cijeni čovjeka, zato u njemu je ona božanska strpljivost koju on pokušava i odgajati. Iako jedan ih je i zatajio, drugi ga je izdao, treći se razmišljaju kako će biti njegovi ministri uživati pred drugim ljudima. Opet, kad je bila situacija muke Kriste, pobjegli se, razbježali se, ali on opet i dalje vjeruje u dobro u njima. Jer vjeruje u dobro u njima, uspio je ih ipak odgojiti, odnosno pripremiti da može u takvo unutarnje raspoloženje sići sila Duha Svetoga, i onda ih je upotrijebio za navijeste evanđelja i iskoristio te njihove darove, sposobnosti koje svaki od njih imao na svoj način, i na njima se temelji naše kršćanstvo i naša crkva, i to je za sve nas jedno ohrabljenje da svaki čovjek ima u sebi vrijednosti i trebamo to ocijeniti i nikada čovjeka ne otpisati. Pa i onda kad nas razočara. Isto su razočarali, ali on ne otpisi. Onda na taj način daje jedan primjer kako s ljudima obhoditi, i onda kad imamo poteškoća s njima, kao što je on imao s njima. I gledajte šta je on uradio. On je za isti stol stavio totalno različite tipove, ne samo po temperamentu, nego i po duhovnom profilu i po moralnom profilu. Jedan Matej, on je bio za Židove izdajica, jer je bio suradnik okupatorske rimske vlasti. Jedan Juda Zelot bio radikalac, on bi Mateja popio u čaši vode, kad bi mogo i smio, samo je Židov, pa nije se približavao tome grešniku, jer on je za njega grešnik i otpani. Te različite tipove su suprotstavljene,
Isus dovodi jednu zajednicu i kaže, obojicu vas mogu iskoristiti. Tako je bilo i s drugim apostolima, koji su bili baš, kako sam već rekao, i s različitim moralnim i duhovnim profilom, on kaže, vas mogu iskoristiti. Zato ima zanimljiva ona pričica jedna, ja često ponavljam, kad se Isus vratio u nebo nakon uzašašća, onda ga anđeli pitali, pa kome se ostavio dolje kraljestvo što se započeo? Apostolima. Pa lošti izbor. A on odgovara, ja drugog nema. I ti mi htio reći, ali ja se u njem mogu poznati, i evo koliko je naraslo, dok je naraslo. Kad Bog vjeruje u mene, onda mogu i ja vjerovati u sebe, da mogu dobro činiti uza sve svoje slabosti koje ima. Vrlo je važno ovdje, fra Mate, malo zastati i vidjeti u našem kontekstu. Zbilja imamo oko sebe česte situacije gdje ljudi kažu, on za mene više ne postoji, ona je za mene mrtva osoba. To već od mladih znamo čuti, kamoli od odraslih. Čini mi se jedna prevara, jedno nevjerstvo, jedna nekakva izdaja ili grijeh, odmah mi kažemo s tom osobom ne želimo imati ništa više. A vidimo Isus tako strpljiv sa učenicima, je zbilja imao razloga da ih sve na takav način i po tom nekom principu i nekakvim stavovima da ih pusti na slobodu i kaže ne želim s vama. A on upravo s njima i dalje želi graditi. I ta različitost koju Isus prihvaća, da ne traži samo istomišljenike, nego one koje može upregnuti u svoju službu. Pa ovdje, naravno, kad je takva situacija, nije jednostavno. Lako je sada i meni i vama o tome govoriti ovdje, kad možda nismo u takvoj situaciji, ali barem onda kad smo hladne glave, pa malo analiziramo. Što ja dobivam s tim kad ja nekog otpišem? Dobio sam protivnika, razorio sam neke odnose, a ništa dobro iz toga nema kao posljedice. Onda moram postaviti pitanje sebi, isplati li se to? Ako tim razaram, a ništa dobro ne dobivam. Zato otpisivati ljude smatram da to nije u redu. Druga je stvar, pristup sa tim ljudima. Kako pristupati tim ljudima da i ja i oni shvate da taj stil zajedničkog življenja i opoveđenja nije u redu. To treba tražiti načina, ali otpisivati to nije kršćanski, nije božanski. Opet ponavljam, nije jednostavno, ali tu smo izazvani da svjedočimo svoje kršćanstvo. I da barem nekako ostavimo otvorena vrata. To znači mogućnost da se nešto dogodi, mogućnost da. Za promjenu. Vrlo olako, čini mi se, zalupimo vrata, zakrakunamo i kao da želimo cementirati stanje. To je upravo vrlo opasno u takvim momentima i tim se stvara napetost i raste zlo. Mi tim ne smanjimo zlo, nego doprinosimo da nastaje veće zlo. A kršćani i ljudi svi pozvani smo da koliko je moguće doprinesemo da zlo se razvije, raste, da bude jače od zloga. Pa i u takvim datim momentima razmišljati kako naći načina da se to zlo pobjedi, a da vlada dobro. Da. Evo, fra Mate, rekao smo kako se Isus odnosio strpljivo prema učenicima, to u prijevodu znači prema svima, ali evo, u susretu s narodom, kakav Isus bio u odnosu prema strpljivosti i čekanju na njihovo obraćenje i promjene, da ga čuju, razumiju. Je li bio strpljiv Isus s narodom? Tu njegovu strpljivost evanđelist izražava za moj pojem jednom rečenicom, žao mi je narod. Došli su, tražili su, slušali su Božju riječ, govorio kao nitko do sada i to je fascinirao. Ali koliko je god fasciniralo, oni su još bili ili su ostali s onim svojim poimanjima, svojim svakodnevnim potrebama, poteškoćama i željama. Nisu uspjeli razbiti te obruče da čuju i dožive ono više što Isus želio njima dati, da kroz to više lakše mogu svoju životnu situaciju imati pod kontrolom i izdržati životne poteškoće, nego su samo gledali kroz one svoje potrebe. Isus i tada nije odbacivo, nego rekao, žao mi je naroda i traži načina da im pomogne i tu sebe ne štedi.
I ne samo da im pomogne na duhovnoj razini, on im pomogne na materijalnoj razini davajući im kruha da ostanu živi. I uvijek ponovno, iako je on znao, kao Bog, znao je da će taj narod okrenuti mu leđa, ali on je imao u sebi tu jačinu i veličinu te baš strpljivosti da im dadne do znanja, bez obzira kakvi ste, za mene ste djeca Božja i zato ste vrijedni moje pažnje i te strpljivosti. Da. Gotovo da im kaže, vi me ne možete toliko prezirati koliko vas ja mogu voljeti. Da. Fra Mate, malo prije smo spomenuli evo, Božji odnos prema grešnicima, slabim ljudima, svi smo grešnici, svi bi trebali, nadam se da jesmo, udaramo rukom u svoja prsa, kajući se. Kako se Isus odnosio prema grešnicima? Možemo li neke samo detalje, možda slučajeve njegovih susreta s grešnicima iznijeti? Jer vrlo je važno, mi kad pogriješimo, uvijek volimo da ljudi to nekako prihvate kao neku lagodnu okolnost, a kad drugi to učine kao da nemamo tog vremena, nego žurimo se osuditi i ispričati drugima i kazati da je to strašno zlo. A za sebe tražimo vrijeme. Pa upravo baš na tom području Isus fascinira. Fascinira kako opodi kako su onda oni smatrali ljude koji ne žive po onim propisima, javnim grešnicima. Fascinira kako opodi sarnicima, to su zadnji javni grešnici. Kako opodi sa tim preljubnicom, recimo. Kako opodi s onom javnom ženom kad ga Šimon pozvao u gost. Evo recimo na primjeru ove preljubnice. Po tim propisima Židovi su je doveli k njemu i propis je ako je nađena preljubu treba je kamenovati. Oni vide zakon, a Isus vidi čovjeka. I jednu gestu čini, kako je god bibličari tumačili, za mene ova gesta je silna. Baš ta dimenzija njegove strpljivosti. I daje im znak. On se sagnje dok oni galame, viču, šta ti veliš učitelju, znamo zakon, propisuje tako, moj se to propisao, treba je kamenovati. A znaju oni. To je kao jedan javni linč. Ja. A Isus se sagnuo i nešto u pjesku piše. Kao da želi reći, smirte se. Budite prisiljeni. Saberte se. Ovdje se radi o čovjeku. Zakon nije da čovjeka upropasti, nego da ga zaštiti i spasi. A vi zloboravite zakon da upropastite čovjeka. I on smiren. I ustaje se i ja kao da gledam. Mirno je gleda i dostojanstveno tko je od vas bez grijeha neka baci prvi na nju kamen. I opet se saginje, piskara nešto. I to opet čeka. Smirite se. Opušteno. Opušteno, strpljivost. I ta njegova strpljivost ipak dirna njih. Bacaju kamenja, odlaze. Zanimljivo, nije išao u žestoke teološke rasprave. Nije išao ni u juridičke rasprave s njima, nego je napravio gestu. On je bio utjelovljenje mirnoće i smirenosti i strpljivosti. To ih je pobjedilo. Da. Uz onu rečenicu koja je tako jaka, koju je izrekao s jednim dostojanstvom i smirenošću kad je dao do znanja čovječe, ako sudiš, najprije pogledaj sebe. I otišli su. I prema ženi. On nije prihvatio njezin grijeh, to znamo. Niko te ne osudi, ne gospodine. I ja te ne osuđujem, idi i ne griješi više. Kako je ta žena doživjela, to možemo samo zamisliti. To je bilo za nju novo rađanje. I uvjeren sam da je ta žena, bila kasnije njegova sljedbenica, i osjetila ovaj čovjek, odnosno kasnije shvatila kao Boga, je spasio me. On me nije osudio, nego spasio. Strpljivost ne osuđuje, nego traži načina da spasi. Zapravo traži načina za novi početak. Jer... Sigurno, novi početak. Isto tako je slučaj bio i kod one javne grešnice koja je došla u kuću Šimonovu kad je on zovnio Isusa u goste i
ona mu pere svojim suzama noge, oda straga pristupila, nije se udostala sučelice biti. Ona je svjesna svoje situacije. Ona je možda tražila nježnost, toplinu i upala u tu jadi nevolju kako je upala i ona je bila svjesna, nikome ne može tu pomoći od ljudi, ljudi me samo koriste za svoje nagone i osjetila je da je njezino biti čovjek razoren. U Isusu je osjetila, ovaj me može ozdraviti. I pristupa tako ponizno, oda straga, nisam dostojna pogled mu u lice. I pere suzama noge, briše ovom svojom kosom i pomazuje noge. A Šimun, kad bi on bio prorok, znao bi on ko je ova. I opet zanimljivo, ovdje isto sva reakcija. Kako polako? Šimune, imam ti nešto reći. Ti misliš da ja ne znam tko je ta osoba. Gledaj, Šimune, kad sam ušao, ti koji se držiš propisa i običaja i zakona, nisi mi dao da oparem svoje noge, ruke, što je po propisima običaj. Nisi mi dao ni poljupca kao gostu. Nisi mi pomazao glavu. Sve se to čini jednome gostu. Isus mu mirno, ako hoćeš te, prigovara, ti govoriš o propisima. Odgaja ga. O propisima sami se ne držiš. A gledaj nju. Otkad je došla, ne prestaje svojim suzama prati moje noge. Jer je mnogo ljubila, zato je se mnogo i oprašta. To je fascinirajuće. I naravno, što ste vi rekli sada, za tu ženu, to iskustvo s Isusom je novi početak života. I zato Isus zbilja fascinira. I to je za nas sve nevjerojatna utjeha. I ako idemo korak dalje, Isus je bio svjestan naše slabosti. I kad se mi odušujemo za njega, opet skliznemo i panemo. I zato zanimljivo je. Prvo što čini na dan uskrsnuća, ustanovio sakramena svete ispovjedi, u kojemu uvijek ponovno doživljavamo njegovo čekanje, njegovo milosrđe, njegovu ljubav ili ona prispoda o kojoj je pričao o milostivnom ocu, otac čeka raširene ruku da se taj sin vrati i to nastaje novo rođenje. Strpljivost daje šansu. Da. Dragi slušatelji, s nama je u studiju fra Mate Dragičević, tajnik Hercegovačke Franjevačke provincije. Vidite i sami, razgovaramo na temu strpljivosti, strpljenja i ljubavi prema onima s kojima živimo. Čućemo sada jednu duhovnu pjesmu da se malo u glasovima osvježimo, a i vama damo malu pauzu, a onda ćemo u drugom dijelu emisije vidjeti o Isusovoj strpljivosti u patnji. Tu smo osobito i mi nestrpljivi. Strpljivost u muci, kako je to Sveti Franjo osjećao, strpljivost prema sebi, drugima. Puno, puno još vrlo korisnih stvari koje nam mogu pomoći da, evo, barem proispitujemo svoju užurbanost u kontekstu strpljivosti. Pa ostanite i dalje uz nas. Oprosti mi i usliša.
Toliko toga, a znam ako gospodin ne gradi kuću, uzalud radi koji je gradi, uzalud radi koji je gradi. Oprosi mi. Propovjedaju te, nema topline, nema topline, nema topline. Dragi slušatelji, program Radio Postaje Mir Međugorje, emisija Agape, s nama u studiju gost fra Mate Dragićević. Razgovaramo o strpljivosti, ili drugim riječima, ako hoćemo drugačije kazati, o užurbanosti života i kako nismo strpljivi prema onima s kojima živimo, bilo u obiteljskoj, bilo u društvenoj zajednici. Fra Mate, evo, istaknuli smo Isusovu strpljivost prema svima i prema grešnicima. Osim što nas poziva da ljubimo svoje neprijatelje, on je bio prema tim neprijateljima isto tako strpljiv. Što o tome možete reći? Pa, kad čovjek čita evanđelja, evo recimo sada u ova dva tjedna Ivanovo evanđelje, njegovu diskusiju sa protivnicima, on uvijek sačuva jedno dostojanstvo, ne ide nikada na svoje protivnike žestinom, nego uvijek ide tako da im pokuša otvoriti horizonte, da shvate ono što im želi reći. I za njega je neprijatelj također dijete Božje. I želi pomoći tome neprijatelju da postane Božji prijatelj i da postaje sam sebi prijatelj. Tko god postaje neprijatelj, on najprije postaje sebi neprijatelj. Je sebe razara unutra, jer čovjek je pozvan da bude prijatelj drugom. I tu Isus pokaziva uvijek dostojanstveno držanje, a vrhunac toga je bilo na njegovu križu kad je rekao: Oče, oprosti, jer ne znaju što rade. Onaj koji stvara sebi neprijatelj, on uistinu ne zna što radi. On tim svoj život diskvalificira, razara, a onda automatski i život ljudi oko sebe. I tu može od Isusa učiti kako poditi s drugima koji su drugačiji od nas, koji su čak protiv nas,
Naravno, mi nismo Isus, ali primili smo njegova duha po sakramentu krštenja i ostalim sakramentima, i ti izazovi su u životu koje doživljavamo uvijek ponovno poziv da pokušavamo ono što smo primili i živjeti. I tu, ako ne uspijemo uvijek, ne smijemo reći ne mogu, nego pokušat ću, trudit se koliko mogu. Nije, koliko god nama to neshvatljivo, kad Isus kaže ako te neko udari po jednom obrazu, ti mu okrenu drugi, nije to znak slabosti, to je znak jačine. Dao se do znanja neprijatelja, to je me zlo ne može pobijediti. I lako je to reći, a u datim momentima nije to jednostavno živjeti. Ali kad znamo da to doprinosi smanjenju zla, onda me to ohrabljuje, motivira da pokušavam da se trudim. Strpljivost opet nekako ide, ali kad dođu nevolje, muke, boli, zbilja nekada čovjeka raspameti, ta teškoća križa, patnje, susret sa realnošću, nemogućnosti da bude drugačije. Kako se Isus odnosio u boli, patnji? Onda naravno uvijek je to nama pouka da trebamo to slijediti. Isus, patnja i strpljivost. Isus isto osjećao kao i mi. On je doživljavao svoju muku, patnju kao i mi ljudi, uistinu teška bol, i to nam govore njegove riječi: oče, ako je moguće, nek mi iđe ovaj kaleš. Ali u istom dahu dodaje: a ne moja, nego tvoja volja. Isus ne hvali bol, ni križ, ali zna da nema drugog puta do otkupljenja čovjekova, do spasenja čovjekova. I ako je to Božja volja da tim putem sazrijevamo, da postajemo kvalitetniji ljudi, kršćani, osjećajniji, profinjeniji, onda ta bol u sebi ima neki smisao. Evo koliko je to sada istina, navodno da i znanost je dokazala da ljudi koji proživljavaju patnje i prihvate patnje, da u njihove moždane kori, one brazde postaju dublje, a oni postaju profinjeniji, osjećajniji, razumiju lakše čovjeka kraj sebe, prihvaća drugog, solidarizira se s njim, podijelit će s njim ono što ima, i nekako kao kroz patnju sazrijevamo u kvalitetnije ljude i bolje razumijemo druge. Čovjek kroz patnju lakše sagledava šta je bitnije, šta je važnije i šta je najvažnije. I razbija one obruče oko sebe, onaj egoizam i egocentrizam, i otvara se prema drugome kraj sebe i lakše će drugog razumjeti. Ja nekada đacima koji su vrlo dobri đaci znam reći: ja volim da ti dobiješ nekada keca. To će mi to... Onda ćeš razumjeti onoga kolegu kraj sebe koji je dobio keca, a trudio se, pa ćeš mu pomoći. A ovako, ako ti nikada nisi doživio neuspjeh, onda ne možeš razumjeti čovjeka koji ima... Čovjek postaje oholi, svegla. Tako da, s te strane gledajući, patnja služi čovjeku za sazrijevanje i razbijanje obruča ko sebe, otvaranje prema čovjeku kraj sebe. Da. I tu nam Isus uzor, i pogotovo kad je on vidio da je to volja očeva za spasenje ljudi. I vrlo je važno svoju patnju povezati s Kristovom patnjom, svoj križ povezati s Kristovim križem i dozvoliti da s Kristovog križa, tako rekući, jedna dimenzija otkupiteljske snage prelazi u moj križ, u moju patnju. I na taj način moja patnja nije besmislena, nego osmišljena i za svoje osobno spasenje i spasenje ljudi oko sebe. Malo prije ste kazali, naravno nismo mi Krist, ali jesmo pozvani slijediti ga. Jedan koji ga je slijedio na bilja uzoran način, evanđeoski način, je sveti Franjo Asiški, koji je isto tako doživljavao bol i patnju i muku, baš onako po kristovskoj kreposti. Kako je to Franjo sveti doživljavao? To znači i nama poruka da ipak možemo i mi kao ljudi danas, kao Krist, prihvaćati bol, patnju i dati tome smisao. Franjo je
jednom, ako smijem to sad malo, jedna digresija, u Njemačkoj pita mene jedan svećenik, ovako nasuprot mene sjedio za stolom, znate li vi šta znači franciskaner, Franjevac? Velim ja, pa sad ne znam šta očekivate vi, to se mora slažiti strana gledati i obrazložiti ili tumačiti. Onda se on nasmija i rastavi tu riječ franciskaner, Franz ist keiner. Franjo, nitko nije od nas, samo je on jedinstveni jedan. Vrlo lijepo rečeno. Igra riječi je zapravo puno rečeno. Puno rečeno o tome čovjeku, zato nije slučajno crkva njega proglasila Alter Christus, drugi Krist. Ne po božanskoj naravi, nego po tome što je on učio od Krista u svemu, pa i u patnji. I kad je on doživio totalno okretanje prema Kristu, od sada živim samo za njega, Bog moj, sve moje, onda je on lako mogao prihvatiti kad je, recimo, išao tražiti, skupljati kamenje za popravak one crkve Sveto Damjana, pa su ga bacali na njega jaja i galebinu i svega, i rugali mu se i rajčice, ono, on to sve prihvaćao tako smireno. On nije u tim ljudima gledao neprijatelje, on je opet išao k njima. I na taj način ih je pridobivao i učinio svojim prijateljima. I oni kad su ga bacili u jamu punu snijega, izmlatili ga, pjevao svome kralju, misleći da ima para, i došli k njemu, kad vide da ih je nasamario jer ništa nije imao, onda ljuti, izmlate ga, bace ga u jamu punu snijega. On se čeprka i pjeva dalje svome kralju. I kasnije, kad su oni sreli se ponovno s njim, on vidi u njima ljude, braću, brate, i postaje njegov prijatelj. To je Franjina taktika, filozofija, umijeće življenja, učeći od Krista. I kad je u pitanju strpljivost, on je to sve strpljivo podnosio, isto tako učeći od Krista. I kad je pri kraju svoga života i bio bolestan, imao je problema, znamo, i s očijom, i s malarijom, i kostobolja, i sa stomakom, on je ležao u onome klaustru Sveto Damjana i tim trenucima on pjeva onu prekrasnu pjesmu Bratu Suncu. On nije ogorčen, on je Bogu predan. Duša, zdrava i srce. Ja, on je Bogu predan. I jer je Bogu predan, za njega on osjeća da patnja nije kraj života, nego proces u prijelaz u jedan puni život s Gospodinom. I onda je na temelju tih svojih životnih iskustava s Isusom i sam je shvatio što je ta strpljivost, ta krepost koja je toliko bitna i važna u zajedničkom suživotu. Pa kad je dobio braću i vidio kakva su braća, nisu kao on, a žele koliko toliko slijediti Krista po njegovom primjeru, i naravno kad je navještao evanđelje, sretao različite tipove ljudi, onda je on na temelju toga svega napisao za braću, on je opomena u 13. opomeni sljedeće, dozvolite mi da je to pročitam. Ne može sluga Božji uvidjeti koliko ima u sebi strpljivosti i poniznosti dok mu se čini sve povolje. Istom kad dođe vrijeme, kad mu oni koji bi mu trebali udovoljiti čini nešto suprotno, ima toliko strpljivosti i poniznosti koliko tu pokaže i ništa više. Dakle, Franjo je tim htio pokazati, ako lako je biti strpljiv kad sve se čini ono što ti očekivaš, ali kad neko kaže da ne mogu ili čak neće, i da tu pokaže svoju veličinu i strpljivost, tada si pokazao koliko imaš strpljivosti. Da, evo tu dolazimo do onoga što je vrlo važno, Framate, biti strpljivi prema sebi. Evo, stalno smo nekako uglavnom govorili o strpljivosti adresiranoj prema drugima oko nas. Kako biti strpljiv prema samome sebi? Jer nekad mi imamo i o sebe očekivanja, ljutimo se na sebe, razočarani smo u svoje neuspjehe, kao da ne znamo čekati da sazori vrijeme za nekakve životne odluke. I tu žurimo, nismo strpljivi sa sobom. To je točno i to je nije jednostavno, to je velik problem. Ali ako idemo ovim redom, Bog me htio, za Boga vrijedi,
ne samo ja, svaki od nas je jedna originalna utjelovljena ideja Božja. Po tome, s onim što jesam, onim granicama i ograničenjima koji jesam, ja za Boga imam neizmjernu vrijednost. I ako ja za Boga imam neizmjernu vrijednost, to mi je onda znak da i sebe moram prihvati onim granicama koji jesam. Ne u granicama nekog drugog. Tu se često događa da se i na ovaj način proteže istočni grijeh u nama i među nama, što tako rekoći, slikovito govoreći, škiljimo preko granice svoga bitka. I gledamo u drugoga. Onoga, tuđe dvorište stalno. Tuđe dvorište. Onoga je ljepše, onoga je bolje. E, kad bi ja imao te sposobnosti, onda bi meni lako bilo. E, kad bi ja imao obitelj kao što ona ima, onda bi ja bio sretan. Ili, recimo, bračni drugove. E, lako je njoj kad ima tako muže, lako je njemu kad ima tako suprugu. Ali ne znaju što je zapravo u 4x4, u malom prostoru. Upravo to, ja. Bog očekiva da mi prihvatimo sebe u onim granicama koje nam je On dao i da sebe u tim granicama ostvarujemo. I čim imamo granice, ograničeni smo, dakle imamo svojih nedostataka. Ti nedostaci nisu tu da pred njima zdvajamo ili da budemo rezignirani ili da postanemo frustrirani, nego da se trudimo u jednom procesu biti procesu sazrijevanja i procesu rasta. I hvala Bogu za crkvenu godinu i za ovo vrijeme koje se nalazimo sada, koje se zove vrijeme korizme, ti 40 dana, svake godine nas crkva poziva da malo stanemo, uđemo u se i razmislimo o sebi, analiziramo sebe i kad otkrijemo neki nedostatak, neki manjak, recimo, da onda pokušavam 40 dana se vježbati u tome da taj nedostatak pokušamo otkloniti, i to uporno svaki dan, onda vjerojatnost postoji nakon 40 dana da će u meni se stvoriti tako plodno tlo da se nešto pozitivno dobro razvije, da ona mana se smanji i da nešto pozitivno u meni raste. I zato je važno, ako me Bog prihvaća, onda ja sebe moram prihvatiti. I ako se uspoređujem s drugim, samo utoliko uspoređivati da me to motivira da ono što imam u sebi da to prihvatim i da radi na sebi da to razvijem. To ne bude neki očaj i kompleks kako su drugi uvijek bolji i ljepše im. Svaki od nas ima ulogu u zajedničkom životu i svaki od nas ima Božju poruku za zajednički život i zato imamo vrijednost. Da, strpljivost prema Bogu je isto tako važna, malo možda i čudno pitanje, što to znači kada je čovjek strpljiv prema Bogu? Evo, na tisuće imamo gotovo primjera iz Biblije gdje je Bog strpljiv, Isus strpljiv prema čovjeku, ali kako to čovjek može biti strpljiv prema Bogu? Jesu to naša možda očekivanja od Boga, da Boga shvaćamo kao nekav naš aparat gdje ćemo mi kliknuti, a On će reagirati? Što znači ta strpljivost? Upravo to je često problem kod nas, mi pokušamo s Bogom trgovati, ja Bože tebi toliko u molitvi, u dobrim dijelima, a ti meni daj ono što ja od tebe očekivam. Bog nije trgovac, Bog je Otac dobri koji pred sobom ima svu djecu, ne samo mene. I svaki od nas, kako već rekoh, ima neku ulogu u toj mreži ljudskog društva. I tu ulogu trebamo mi ostvarivati, ali pod Božjim vodstvom. Ali često mi zaboravimo na tu ulogu, nego vidimo samo sebe i očekivamo da i Bog i drugi budu meni u službi i da se ostvaruju moji planovi i moji prohtjevi. Da, gotovo upregnuti Boga u svoja kola. Točno tako. I naravno da to nije ispravno, jer ja kad od nečemu razmišljam i želim da mi Bog tu bude od pomoći i da se ostvaruju moji planovi, ja vidim, slikovito govoreći, do ovoga zida tu. Iza zida ne vidim, a Bog vidi i iza moga zida. I zato je vrlo važno prihvati Božje vodstvo u svome životu. Naši su stari znali to lijepo reći, i to je ta ljepota kod vjere naši stari ljudi, što je od Boga slađe je od meda. Ili neka se vrši volja Božja. Ili kad su velike poteškoće,
ljudi se znaju osloniti na Boga i znaju reći da Boga nije, ne bi se moglo izdržati. Ili recimo, kada čak ne vidimo izlaza, ti naši ljudi koji su za nas jedna velika škola vjere, oni bi znali reći Bog će upraviti i providiti. I oni bi u svojim obiteljskim molitvama svaku večer molili onim preporukama najmanje tri Oče naša, tri za Marija, tri Slavoca na čast Božje providnosti da Bog upravi i providi. Da. Evo jedan primjer možda može. Malo za opuštanje. U jednoj našoj župi dogodilo se cura zaljubila momka. Bogu hvala. Naravno, roditelj, pogotovo majke, ko je kakav je ono, i majka poznala toga dečka i svidio je se vrlo. Jedva čekala kad će dobiti zeta. I razgovarala sa čerkom, pa eto, vi se dugo već poznate, vrijeme možda mislite na udaju, ovako, onako, a čerka, neka mama, imaš vremena. A ona bila nestrpljiva i trka fratu, naručuje misu. Naručuje misu da bi se što prije vjenčao. Na tu nakanu. Na tu nakanu. Jednu misu, drugu misu, kad ona primijeti, čerka sve manje izlazi. Čeri, ona šta je? Neka mam. Ona i treću misu. Nakon treće mise dolazi kući, čerka, mama, ja sam s njim preklala. O, ona bijesna, na nju, galamla, na nju, ne samo na nju, trka fratru, napala frata, kako si ti frata, kako ti moliš, kako slaviš misu, Bog ništa nije uslišio, sve je bilo drugačije nego se ja zamislila, što je frata pokušao smirti, nije se dala smirti, ali čerka našla drugog. Taj drugi nimalo se nije svidio majci, da. Ali čerka kaže, to je moj izbor, došlo vrijeme udaje, majka nije da čuje. Kaže čerka, mama, ja se udajem. Da, da, a ne ti. Ti ako ćeš doći, svato je doći. Ako nećeš, ja neću prisjeti. To je moj izbor. Ona prijetla, neće doći, ali sramota. Došlo vrijeme vjenčanja. Kako sad ne doći čeri na vjenčanje? I došla. Sve to budući zet znao, jer mu je pričala ta njegova djevojka, pripremila ga za to. Da pokuša to nekako razumjeti. I oni se vjenčali, primijeti majka, kako on lijepo s njom razgovara. Nije tako ni loš. Nije tako ni loš. Ispostavilo se da onaj prvi je notorni pijanac bio. A ovaj izvanredan dobar. I odlazi opet fratno ručivati misu. Šta je sada? Da zahvalim Bogu što me nije uslušao molitvu. Evo divan primjer kako je očekanje. Zapravo to je ono što mi ne znamo što je nama dobro. Bog zna puno bolje što je za nas Božja volja nego mi sami, što je dobro. I mi ono, hoćemo ono formate, stalno u nama negdje čuči ovdje i sada, odmah imati, odmah to brzo, ekspresno. A Bog gleda malo duže, smjera na našu vječnost zapravo, što je najvažnije. Upravo tako. I tu važi ona ponovno ono što ste malo prije citirali, ono našu izreku strpljen, spašen. Strpljivost, neki će znati reći da je kraljica krposti u našem oživljenju i sami sa sobom, a i s drugima. I ako smijem ovdje još nešto reći, kad je u pitanju strpljivost vezano uz naš karakter i temperament. Da, može baš to. Ima li po rođenju ljudi koji se rode nestrpljivi? Pa, može se nešto i u tom pravcu reći, ako je recimo majka za vrijeme, u toj prenatalnoj fazi, za vrijeme trudnoće. Kaže, on je nagle naravi, takav mi ićača bio. Ja, ako je, ima tu genetike, istina je to. Uh-huh. Ili recimo majka doživljavala strašne stresove, napetost, gorčinu, žestinu, dijete je već ranjeno, ono se rađa već nervozno i nestrpljivo. Uh-huh. Može se tu do neka reći. Ali u našem odgoju bojim se da mi tu imamo prilično promašaja, ne odgajamo, najprije nismo strpljivi u odgoju, ali i ne naglašavamo u odgoju tu krepost strpljivosti. Ne odgajamo svoju djecu ili svoje đake, mi kao svećenici, svoje vjernike za strpljivost.
Često se dogodi da i vi to čujete kao i ja, da oni tinjeđeri znaju, pogotovo curice, tuže kako se svađaju s mamom posebno, s bratima, sestrama, i kada upita, pa zašto se svađa? Nema živaca. Velim ja, pa prerano je reći u tim godinama nema živaca. To možda može mama reći, koja se već toliko istrošila, ili ja, velim, ovaj stari, ali sa 15, 16, 17, pa i 20 godina nema živaca, bojim se da se tim ne prekriva nešto drugo, a to je nisam se učila strpljivosti. Nisam se učila jednoj širini. Nisam se učila jednoj toleranciji. Nisam se učila dozvolite da drugi može drugačiji biti, da ima dovoljno prostora i on, i nisam se učio ili učila da ne mora sve biti ono što bi ja htio očekivati. I da ne postoji svijet samo radi mene, da postoji drugi. I ne očekivati da drugi nosi moju glavu. Svaki ima pravo nosi svoju glavu. I to je umijeće u toj širini prihvati drugi koji je drugačiji od mene. Ima ona jedna izreka, kaže i ti znaš i Bog zna da te sorte koje si ti dovoljna jedan primjera, to si ti i više ne treba. I zato nije dobro i ne smijemo drugog predstavljavati da mora biti ukalupljen. Prema mojoj predodžbi. Kao i sa, kad je u pitanju Bog, u Bibliji stoji ne pravi sliku o Bogu. Ne da mi ne možemo praviti predodžbe, da, ali Bog je dinamika ljubavi, a slika je statika. Ne. I ako ja uzmam sliku, ja u okviri, onda ona postaje statična. Ja tim, tako rekući, Boga ranjavam, iskučujem ga. I ako je čovjek isto tako slika Božja, jest, jer u njima je jedna božanska dimenzija, čovjek bića razuma, slobodne volje i tako dalje, onda ne smije ni za njega praviti okvir. On je statički okvir. Da, okvir u tom smislu da mu pomažem da on uklapa se u ljudsko društvo. Zato je potrebno u našem odgoju učiti naše mlade, našu djecu i sami sebe da je strpljivost jedna bitna i važna krepost. Mogu li se još istaknuti možda neki putovi do strpljivosti i sredstva? Evo, prije nego pozovemo slušatelje da nas nešto upitaju, prokomentiraju, možda iznesu svoje iskustvo strpljivosti, boli, patnje i s drugima gdje žive, jer imaju li neke, možda, ajde recimo tako, recepture kako framate danas uspjeti biti strpljiv? Koja sredstva, koje putove rabiti? Najprije treba tu krepost cijeniti. To nije znak slabosti. Strpljivost nije znak slabosti. Strpljivost nije podnositi, trpiti bez smisla. Strpljivost je znak zrelosti. To je krepost koja mi pomaže da izdržim teškoće radi većeg dobra. Kao što recimo izdržati poteškoće da sačuvam brak. Izdržati poteškoće da sačuvam harmoniju u obitelji. Izdržati poteškoće da sačuvam jedno ozračje u jednome poduzeću, da bude koliko toliko pozitivno ozračje, da ljudi budu motivirani u radu i tako dalje. Dakle, tu vrednotu ili krepost treba cijeniti. Drugo što je važno, malo prije smo rekli da je ta, čim je plod Duha Svetoga, ima u sebi božansku dimenziju. I iz tih razloga treba je cijeniti i moliti se Duhu Svetomu za tu krepost i općenito, da na, i druge kreposti, ali i tu udjeli koja je tako vrlo bitna i važna za naše zajedničko življenje. A onda isto tako razvijati jednu tehniku. U umijeće življenja spada i razvijati jednu tehniku kako se učiti strpljivosti. Evo ja ću spomenuti ovdje iz davne prošlosti, recimo kako je Cezar, taj vojskovođa rimski koji je vodio toliko ratova, mi smo u Sjemeništu učili onaj Debelo Galiko, prevodili taj njegovu knjigu, pa su ga napadali u senatu, što je izgubio toliko ovdje, ondje, slonova po Alpama i ne znam gdje, toliko vojnika. On je to naravno probao i obrazložiti zašto i kako, ali je zadivljavao ljude kako je ostao miran i strpljen. Pa ga pitao kako je to moguće. Onda je on znao reći ovo.
Kad me neko napada i osjetim da se počinjem uzrujavati, onda polako brojim do 24. Duboko uzdahnem i tiho se nasmijem. To mi pomaže da sačuvam mir i mirno odgovorim na optužbe. To je jedna... Da, sigurno treba znati tehnike stare bake, bi kazale kao kršćene, vode stavi u usta da možeš šutjeti. Ja. Evo, Framate, ako se slažete, sad ćemo pozvati naše slušatelje, pa i vi stavite slušalice u studiju. Nadam se, dragi slušatelji, da možda i želite nešto o Framatu pitati ili istaknuti evo svoje iskustvo, kako danas biti strpljivi, jer zbilja smo okruženi ljudima koji ne znaju čekati, s djecom koja su nervozna, mladima koji očekuju odmah ekspresno da im riješimo probleme, pa i one možda financijske i tako dalje. Kako biti strpljiv u bolesti, u patnji, u teškoćama služenja bolesnicima, onima koji su negdje pored nas. Slobodno nas možete nazvati, komentirati, javiti nam se. Naši telefoni su, pozivni broj je 036 653 581. Dakle, broj 036 653 581. Vi koji ćete zvati izvan Bosne i Hercegovine, birajte i predbroj 00387. Evo, rado očekujemo vaše iskustvo, vaše javljanja, pozive i pitanja. A dok čekamo vas, mi naravno imamo još puno, puno toga Framatu pitati, pa vidjet ćemo koliko ćemo stignuti. Dakle, Framate, nekoliko puta smo spominjali koliko je važno dopustiti da pored nas žive drugi i drugačiji, jer mi reagiramo zato što ne prihvaćamo da drugi drugačije misle. Mi ne znamo nekada ni prihvati da netko navija za drugi klub, da čita druge novine, da voli nekog drugog sportaša, da mu je draži ovaj pod navodnicima svećenik i tako dalje, već smo u sebi nervozni. Jako smo tanki na području prihvaćanja drugih oko nas, onakvima kako ih Bog želi. Tu su problemi. Pa kako ih bilja ono voljeti, prihvaćati? Jesmo spominjali to, ali još možda malo, čini mi se to jako važnim. Drugačiji oko nas, oni nam donose nervozu. To je, ako iskreno želim odgovoriti, teško na to odgovoriti. Međutim, budući da mi ne možemo jedni bez drugih, jedni druge trebamo, jer se uzajamno trebamo, moramo se dopunjavati, moramo svoje različite prihvaćati, ali da bi lakše drugo prihvatio, moram se postaviti u njegovu kožu. I on se mora boriti, mene prihvatiti. Dakle, ne očekivati... To ide u oba smjera. Oba smjera. Ne očekivati jednostavno da ja moram neko drugo prihvatiti onako kako bi ga ja htio, nego i uživi se i u drugu stranu da i on se mora boriti da mene prihvati i da to nije jednostavno. I kad znam da i on mene može prihvati jer ja i njemu ne ležim, onda moram se ja truditi da nađe načina da reknem on je dijete Božje kao i ja. Naći put do čovjeka. Evo, linije su telefonske zauzete, oba dvije, pa idemo primati slušatelje. Halo? Halo, izvolite. Halo. Izvolite, u programu ste. Tko je s nama? Hvaljen si, Marija. Uvijek je bio hvaljen. Izvolite. Ja sam Ruža iz Slavonskog Broda. Ova tema je baš za mene nestrpljivo. A po čemu vi sebe smatrate nestrpljivom? Imali neki detalj? Zašto ste nestrpljivi? Recimo, ja sam nestrpljiva jako s mojim mužem. A zašto? Pa sad, evo, takve okolnosti, ostao je bez posla. I onda ja, kad ja počnem i vikat na njega i u biti radim sve pogrešno. Da. Zar vi stvarno mislite da je vašem mužu lagano u toj situaciji da je bez posla? Treba vašu potporu sad više nego dok je radio? Da. I ne da vam se to, je li? Pa sad mi se i da. Uh-huh. Kako ste to uspjeli naučiti, smijem li vas pitati? Vježbala. A kako? Vježbala, pa neću reagirati na svaku. I onda počela se više moliti. Bože, daj mi strpljivost. Kad si ti tako strpljiv sa mnom, daj mi, molim te, pomozi da ja budem strpljiva s mojim mužem.
Odlično, Bogu hvala. Evo, Framate, što na ovo reći. Ružo, hvala vam lijepa. Pozdrav Slavonskom Brodu. Izvolite, Mate. Takvih slučajeva ima mnogo. Valja se prisjeti, vi koji ste u bračnom zajedništvu, da ste stavili ruku na križ kod vjenčanja i obećali jednom drugom vjernost u dobru i u zlu, u zdravlju i bolesti. Lako je u dobru, lako je u zdravlju. Sada dođu trenuci kad je čovjek izazvan i u zlu i u bolesti. I toga se sjetiti da je to jedno obećanje i karakter čovjekov izaziva me da stojim uz riječ koju sam rekao, bez obzira što nije jednostavno i lako. Ali ovdje voditelj Framario spomenuo da je važno takvim momentima ne svaljati se, nego zagrliti jedno drugo i reći zajedno idemo i zajedno ćemo moći. Da. Linije sve zvone, idemo dalje. Halo? Halo? Izvolite, tko je sad s nama? Marija. Uvijek bio hvaljen. Danica iz Čitluka. Recite, Danice, slušamo. Evo, ja sam kontra ruže. Ja, hvala Bogu, strpljivo podnosim i stvarno da, ali strpljen. Ali ruža sada uspjeva. I to. Tako da ste sada na istom putu. Da. Strpljen spaše. Uh-huh. Je li to do vas ili je muž možda takav pa je lako s njim? A ne, treba, nije niko što kažu. Sve jedno pored drugi, ono, polako, polako, ako ja malo, onda treba stišati jedno drugo i smiriti se i tu nema nikakve agresivnosti, sekund prođe i gotovo, ti ćeš ovako, ja ću ovako i sve najviše posa rađa i tako. Da, to je neka, ja sagnimo glave rekla, da prođe tsunami, recite. A ja bi ovo rekla, recimo, to je teško upućati se u to, Isus kaže ko je bez grijeha, ko je neka baci na nju kamen. Uh-huh. Ali Bože moj, ipak treba razlikovati crno od bijeloga. A da, sigurno da, Isus nije pohvalio grijeh, rekao je Framate, nego, da, nego je rekao da trebamo praštati. Ali kažem da je manje bluda, da je manje... Ti manje bi bilo djece siročadi pored živih roditelja. Sigurno, sigurno. Et, jer tu je stvarno ono neizdržljivo i masovno se to danas događa. Dobro. A djeca pate. Tako je. Hvala vam lijepa. Je. Idemo još dalje. Još ovo rekla. Kreste. Kaže, jedna kaže, pa lako je tebi sa tvojim matom. Kaže, ona će ti njoj. Je, kaže, daću ti moju haljinu samo sat vremena, pa ćeš vidi kakav je. Kaže, pa eto, nek niko ne mijene haljine, nek snosi svak svoje. Tako je, hvala vam lijepa. Idemo dalje, da ćemo malo više sada prigode slušateljima. Halo? Halo? Izvolite, slušamo vas. Hvaljen Isus. Uvijek je bio hvaljen. Izvolite, Jozo. Pozdravljam Framatu i zahvaljujem na lijepoj tribini u Tomislavgradu i tebe, Framariju. Evo, hvala lijepo. Ovako, večeras imam jednu pohvalu za emisiju. Ovaj, Framate, čini mi se da je rekao da ima 14 ovih krijeposti. Uh-huh. A večerašnja emisija je lijepa kao sonet. A sonet ima 14 stihova. Eto ga. Dobro, da, Jozo. To je pohvala. A sad bi komentirao jednu stvar. Ćemo kako u svome srcu trebamo saslušati čovjeka strpljivo, čovjeka patnika, da bi taj čovjek mogao, kako da kažemo, živjeti ili vratiti se vratiti se iz patnje u normalan život. Da, to je ovo, samo... ovaj sin bijaše mrtav i oživje, to hoćete. Da. Mm-hmm. Sad bi samo trebao, htio bi reći jednu situaciju koja se meni dogodila u Splitu neki dan. Ja se malo se bavim fagioterapijom i imali smo jedan sastanak u Splitu gdje je upravo bila riječ kako pomoći čovjeku patniku, a stvari koje su potrebne da bi mogli čovjek pomoći i strpljivosti. Mm-hmm. I sad dogodila mi se u pauzi za ručak, kad smo imali pauzu za ručak, dogodila mi se čudesna stvar. Dolazi mi čovjek, vjerojatno je beskućnik, alkoholičar, i sa mnom traži razgovor. I čovjek mi priča o sebi, o svom boli, o svojoj patnji. I sad ja o tome neću pričati i čovjek kaže, stvarno hvala ti lijepo, već danima, mjesecima, tjednima s nikim nisam razgovarao. Aj kaže, molim te, nemoj me prezreti, nemoj me osuditi. I Jozo ga je strpljivo slušao, je li tako, Jozo? Da, ja sam ga strpljivo slušao i čovjek je otišao. Sad što se dogodilo meni?
sad ja razmišljam kako da pomognem čovjeku. Da ga možda negdje smjestim, da mu dam novac. Dobro. Evo, naćete put. Da. Fra Mario, sada osjetim u svom srcu ovo, a to ja vjerujem da je glas Boži, kaže nećeš mu ti pomagati, on je moj siromah, ti si učinio to što je trebalo. Da, dobro, hvala lijepa. Nakon toga sam osjetio fra Mario tako tu ljepotu i stvarno ovo što je večeras bilo u emisiji, to je stvarno nešto prekrasno. I nek imamo još takvih. Hvala dragom Bogu, drago nam je da ste bili na tribini i slušali našu emisiju. Bog vas blagoslovio i za djelo milosrđa i ljubavi. Telefoni zvone, primit ćemo još nekoliko poziva, imamo toliko vremena. Evo, ako što god treba ne prokomentirati, tu je fra Mate. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Ja vas pozdravljam i drago mi je prava tema u pravo vrijeme i za sve ljude koji razmišljaju i imaju ove probleme kao što je gospodin Mate. Meni je jako žao što nisam od početka slušao ove zadnjih 20 minuta, tako da sam jedva čuo radi sa gospodinu izvjestom Mati, ali je čovjek. Osjetio sam to, jedan kvalitetan čovjek. Da, fra Mate Dragićević, da. Kako, Mate? Fra Mate Dragićević. E, drago mi je i to prezime. Umijeće strpljenja, kao što je rekao gospodin Dragićević, to se vježba, ne more to preko noći doći. To traje cijeli život i najprije djeca treba da se u tom smjeru, da se razvijaju i odgajaju. Pa onda kasnije kad već čovjek je formiran i tako dalje, onda to nastavi ozbiljnije i strpljenja će biti, naravno uz razum, razumijevanje. Boga mi, da vam iskreno kažem, uz strpljenje treba i puno znanja. Puno i onda čovjek, jer mi imamo i emocije, čovjek u trenutku nekad se prenapne, napregnutost, pa ima puno ljudi kod nas, ne vlada sobom, reaguje u trenutku onako kako ne bi, ne ljudski I zapozdravite to, ako Bog da ima emisija repriza tamo oko 3 i za pola noći. Da, da, ali bit će pa i na internetu, se, bude i na internetu. Jel i na internetu, da. Pa ću nadam se na dokladu ovoj dragoceno što sam čuo. Hvala vam lijepa. Pozdrav vama, pozdrav Mostaru. Činim se da ovo bio Salko. Idemo dalje. Halo? Halo? Izvolite, tko je sad s nama? Jeste. Jedna župljanka iz susjedne župe, hvaljeni su si Marija. Uvijek je bio hvaljen. Pozdravila bi fra Mariju vas i fra Matu, puno Božijeg blagoslova za ovakve divne riječi i poticajne koje su nam jako, jako potrebno u vremenima današnjim, strpljivosti. Rekla bi da zaista je nekad čovjeku potrebno samo saslušat ga, imati strpljivost njegove patnje, saslušati, iako mu ne možemo pomoći ništa, bar ga saslušati, ali došlo je vrijeme tako da nemamo vremena za patnike i one bolesnike koji trpe da ih saslušamo. A čini mi se da je jedan problem, nekoliko materijalni, već više da imamo ljubav i strpljivost i za saslušati čovjeka u patnji, u njegovoj boli. I ne moramo pomoći, ne možemo mu pomoći, Bog može pomoći, ali ga bar saslušati, s ljubavlju se osjećati s njim. I još jedno pitanje je kako ponašati se sa osobama koje žele dominirati nad osobama koje su u društvu i koji svojim riječima govore kontra djelima svojim, kojim opominju druge, a djela su kontra. Da, sami ne čine. Dobro, hvala vam lijepo. To. I onda lijepo sablažnju nekako osobe, samo htjela bi baš odgovor. Dobro, na to. Evo primit ćemo još jedan poziv, pa će fra Mate kratko odgovoriti, nekoliko citata za kraj o strpljivosti, samo nekoliko izbor. Halo? Halo. Izvolite, budite kratki jer nam se vrijeme približilo emisije kraju. Tko je s nama? Ja, hvala si Marija, ovdje je Jurić Ruža iz Tomislava grada. Zahvalila bi dragoj majci i vama i radiju što imamo takve osobe, a hvala fra Mati i što je bio u nas u Tomislavu gradu, jer stvarno ovo je nemoguće, ta strpljivost sve. Ali eto, pošto nemamo vremena, mislila sam nešto reći, ali... Da, pa eto, evo. Ja bih samo zahvalila. Dobro, evo. Ne mogu svoje. Žao nam je da isteče vrijeme. Ništa, ja volim da svak se čuje. Hvala vam lijepa, fra Mate. Moj fra Mate, puno ti pozdravljam. Hvala ja vam. Fra Mate, može li se kratko, evo, pola minute za odgovor kako s osobama koje žele dominirati stalno daju savjete kako živjeti, a sami to ne čine? Možda ih upozoriti, ja.
Da, ali ne u tom, u toj krugu i toj grupi, jer će se naći uvrijeđeni i reagirat će vjerojatno redovito agresivno ili će možda prezreti. Ako je moguće u četiri oka negdje jedan razgovor na kavi, Ko što Isus Petru rekao, ono, ti Petra sam, evo, kod tebe sam došao i Mataju, Cariniku i tako. Ja. Onome je po Augustinovu istinu u ljubavi. Da ta osoba čuje da to nije rečeno što želi ga se uvrijediti ili poniziti, nego vratim pozornost na to da ipak treba pripaziti. Drugi ljudi su takvi da ih treba poštivati, a ne samo sebe vidjeti u prvom planu. Da. Framate, evo nekoliko možda citata, čak ne moramo reći čija je, o strpljivosti i s time ćemo emisiju zaključiti. Pa evo, nekoliko možete izreći misli o strpljivosti. Evo nekoliko samo da ispomenem. Strpljivost je ključ za vrata željenog blaga. Krasno. Ne treba komentar. Ne treba, samo ih recite. Tamo gdje nijedan ključ ne pristaje, otvara strpljivost. Ribu lovi na udicu onaj koji zna čekati. Prekrasno. Jedna minuta strpljenja, 10 godina mira. Opet divno. Idemo u brak, obite, zajedništvo, zatvoriti usta, ne reći uvredljivu riječ kad je čovjek izazvan. Evo, ja ću jednu pročitati. Strpljivost je umijeće nadanja. I reći ću da se nadamo da ćemo se susresti u ovoj emisiji još ponekad i s Framatom Dragićevićem, našim dragim gostom, kao i s vama, dragi naši slušatelji, kojima isto tako želim reći hvala za vjernost, odanost ovoj našoj radijskoj postaji, pa i emisiji Agape. Možete je slušati u reprizi sa subote na nedjelju noću 3 sata i 15 minuta, također nedjeljom u 9.30 u Hercegovini na privatnom Radiju Plus, ali pronaći na YouTube kanalu RTV Agape. Hvala vam lijepa, dragi slušatelji, u programskoj realizaciji bio je Anton Vasilj, urednik i voditelj emisije Fra Mario Knezović. Do idućeg puta ja vam želim puno